Modi i trendovi brzo se mijenjaju i teško ih je pratiti. Kako je biti onaj koji kreira modu, reći će nam mlada dizajnerca Hana Rudež, koja će nam se javiti putem Skype-a. Dobro jutro, Hana. Dobro jutro. Vi ste, Hana, osnovali svoj vlastiti brend. Kako je došlo do same ideje za osnivanje brenda? Pa zapravo ja sam završila srednju umjetničku školu za modnog dizajnera i nekako je to uvijek bilo nešto čime se ja želim baviti. Međutim, u nekim trenutnim okolnostima u tom periodu dok sam išla u srednju školu nije bilo moguće. Mislim da nisam bila dovoljno razvijena da upovim u to. Tek poslije fakulteta, nekad kad sam se zaposlila, razmišljala sam šta je ono iskreno što ja želim da radim u životu. I nekako prije korone sam već uplovila u to, počela razmišljati ozbiljno o samom kreiranju, gdje da nabavi materijale i tako dalje. I nekako mislim da je korona bila okidač da zapravo ja počnem s tim, jer u toj nekoj cijeloj monotoniji to je bilo jedini način da ja budem kreativna i da mi se zapravo nešto pozitivno dešava. Tako da, eto, to je neki kratki uvod kako sam zapravo uopšte počela s tim. Kako su izgledale prve kreacije? Pa, za početak sam krenula sa nečim čisto da istražim tržište. To je bilo onako neki lagani uvod. I nekako vremenom, kako kreiram, onda shvatam šta ljude zapravo zanima, šta ih privlači, šta je to što žele da nose, šta je to što žele da kupe. Tako da još što se tiče našeg područja nisam sigurna, jer malo ja želim da i odstupam od onoga što je ovdje zapravo nekako basic varijanta odjevanja. A koliko je teško odstupati od trendova? Jako teško, jako teško. Nažalost, kod nas to još uvijek nije prihvaćeno baš 100%, jer kod nas je uvijek crno-bijelo i tako neka osnovna boja, nešto što bi svijet nosio. Što vi želite da predstavite? Da bude drugačije? Da. Mislim, gledam region generalno kako se oblači. Mislim da su dosta hrabri i zapravo dosta više narudžbi imam iz regiona nego ovdje kod nas. To mi je onako malo žao, ali željela bi nekako da ovdje žene budu dosta hrabrije, tako da bi mogle da iznesu i neke drugčije komade nego što sada nose. A koja je vaša ciljana grupa? Na kome je fokus? Pa, na mladim ljudima, možda od 25 do 35 godina otprilike. Da, a recite mi, koliko ste podršku imali, obzirom da ste spomenuli narudžbe, da li ste zadovoljni podrškom koju su vam ljudi pružili? Pa, dobila sam podršku najviše od ljudi za koje nisam očekivala uopšte da će se pojaviti tad u tom trenutku. Naravno, od svojih najbližih imam podršku, jer milione puta bila situacija gdje sam pitala zašto ja ovo radim kada nekako tržište još nije prihvatilo sve ovo čime se ja bavim. Onda uvijek se desi neka situacija da baš kad se pitam tako nešto se desi neki angažman koji mi dokaže da zapravo sam na pravom putu što se toga tiče. Pa mnoge poznate javne ličnosti su nosile vaše kreacije. Da. Najponosnija sam trenutno sada na suradnju sa grupom Hurricanes za njihov zadnji spot koji su radile. A koliko je teško u stvari biti mladi dizajner na Balkanu? Evo, uzet ćemo Balkan kao primjer, ne samo Bosnu i Hercegovinu. Mislim da je teško samo iz razloga što to još uvijek nije prihvaćeno kao ozbiljan posao. Samo ja mislim da je to razlog, a jako kvalitetnih mladih djevojaka ima koji se bave ovim i mislim da je tu sama podrška jako bitna. Samo da neko ozbiljnije shvati ovaj posao koji se radi, mislim kod nas uopšte nije ozbiljno shvaćen. Svi pohvaljuju, ali ne gledaju na to kao posao od kojeg se može živjeti. Da li vi gledate kao taj poziv, kao posao od kojeg se može živjeti u budućnosti? Pa mislim da kada bi nastavila ovako da sa ovim nekim tempom naravno još više da radim, Mislim da bi u jednom trenutku to moglo da bude nešto od čega može da se živi. Ono što se, vjerujem, svi pitaju jeste odakle se crpi inspiracija. Koliko je teško biti konstantno inspirisan da nešto novo dizajnira? Pa, zavisi sad. Inspiraciju nemam uvijek, to je definitivno. To samo dođe u jednom trenutku, možda kada duboko nekako u sebe počnem da gledam, da razmišljam o sebi, i onda razne stvari mogu biti inspiracija. To je samo jedan klik u trenutku koji može da bude nešto što će ti donijeti barem neki detalj koji će te onako progurati. Jesu li to češće ljudi ili možda mjesta, putovanja? Za mene definitivno putovanja, više nego ljudi. Super, recite kada možemo očekivati novu kolekciju? Da li je to u toku ove godine ili... Da, ja se nadam da će to biti krajem aprila, početkom zapravo ljeta, da ću tad uspjeti da izbacim kolekciju za ljeto, odnosno malo se fokusirati na drugčije stvari, ono što je i našem svijetu zanimljivo i onako da bude za mene kreativno da radim. A jeste li vi sami ili imate grupu ljudi koja radi sa vama? Pa ja sam kao sama krenula, međutim onda zbog niza situacija sam shvatila da ja zapravo trebam da imam podršku i krojačice, naravno, koju imam. Imam takvu krojačicu, imam svoj tim koji se bavi zapravo financijama i ostalim stvarima, tako da je ovo prava mala neka firma postala sasvim spontano, jer su to bile potrebe sve koje su me pratile, tako da iz potrebe sam napravila neki mali tim. Evo, možete li za kraj poslati poruku svim mladim djevojkama i naravno muškarcima koji žele da se bave modnim dizajnom? Ja bih samo poručila da budu hrabri i da ne odustaju, jer mislim da ima prostora za sve. Tako da koliko god da vas neko i odgovara od te ideje, vjerujte samo u sebe i onaj neki unutrašnji instinkt, i to je to. Hvala mnogo, Hana. Mi vam želimo puno sreće u daljem radu. Hvala vam.